Nacionalni sa Osijeskom vožnjom spretnosti u okviru takmičenja državnih prvenstva Bosne i Hercegovine u automobilizmu. Sad je broj 309, vozač je Sanjo Mujezinović, dolazi i Tuzamka iz Tuzle. Još je on iz Tuzlaka danas, nadam se da će Tuzlac osvjetlati obraz i pokazati kako to izgleda kada dobri momci vozi dobra auta. Poželimo mu sreću. Sani Mojzinović, isto zamka, isto zve. Njegov vrijeme je 55 sekundi, 56 stotinki.